tutorialu ću vam pokazati kako animirati crtež s pomoću umjetne inteligencije. Ako imate neki crtež koji biste željeli oživjeti, onda je naravno potrebno pretvoriti ga u digitalni format. To je najjednostavnije napraviti tako da ga fotografirate mobitelom, možete ga iskenirati. Pazite da nema nekakvih sjena, da nema poderotina na crtežu i ostalih elemenata koji bi mogli ometati sustav u izradi animacije. Učitajte u sučelje Animated Drawings i gledajte kako se događa čudo ispred vaših očiju. Ja ću u ovome primjeru pokazati kako nacrtati crtež s pomoću umjetne inteligencije. Koristit ću pritom drugi alat koji se zove Microsoft Bing Image Creator. On je besplatan, ali morate imati registriran korisnički račun. Dobra je stvar što nema dobrog ograničenja da biste ga koristili. Dakle, nije važno koliko imate godina, važno je samo da napravite korisnički račun. U prompt upišemo što želimo dobiti. Svi koji su ikada probali generirati nekakav sadržaj s pomoću umjetne inteligencije znaju da je jako teško pretočiti svoje misli u opis koji će onda umjetna inteligencija iskoristiti da stvori ono što mi imamo jasno u glavi. Ja sam se dosta namučila dok nisam došla do opisa koji će koliko toliko uspješno stvoriti ono što mi treba. Evo, probat ćemo primjer ove sličice, crven kapice, preuzeti na računalo i njega ćemo učitati u Animated Drawings. Upload foto, radna površina, odaberem sliku, ako se ne prikazuje, probajte uključiti sve datoteke. I kliknem na gumbić Next. Pitat će vas želite li doprinijeti nekakvom istraživanju, agree ili disagree. Sad je on analizirao sliku, pronašao je lik, to je drugi korak. Ako je slučajno okvir koji se nalazi oko lika prevelik, slobodno možete napraviti resize, dakle pomicanjem točaka, proširivanjem ili sužavanjem. Dakle, važno je da bude samo jedan lik na slici, ne više njih, jer sustav onda neće biti uspješan u izradi animacije. Isto tako, važno je da svi dijelovi lika budu ovako označeni, dakle da budu svjetlucavi, svjetli, highlighted. Ako to nije slučaj, onda možete sami označiti one dijelove lika koje treba. Isto tako, ako su tu uključeni dijelovi koje ne želite da budu animirani, onda uključite gumicu i jednostavno povlačenjem obrišete sve dijelove koje ne želite da se pokreću zajedno sa vašim likom s crtežom. Ok, idemo na next. U ovome trenutku je sustav pronašao lice i udove. Ako slučajno nešto nije kako treba, vi slobodno možete preseliti točke. Dakle, ove točke bi trebale biti na obrvama, na nosu i na rubovima lica. Dakle, ramena, laktovi i ruke. Ako je sve ok, uvijek s lijeve strane imate tutorial koji vam pomaže da odradite zadatak i da pomognete sustavu da se poboljša. Animacija se stvara i možete sada u sljedećem koraku izabrati koju animaciju želite. Dakle, podijeljene su po kategorijama: dance, funny, jumping, walking, odabir određene kategorije omogućuje da
napravite, i odnosno da primijenite taj filter. U ovom slučaju crvena kapica vidimo da je malo nezgodna jer ona ima ruke ispod plašta, pa je tu animiran cijeli plašt. Isprobajte ono što vam se sviđa. Nakon što ste gotovi, možete jednostavno opcijom share podijeliti svoj rad. Možete ga poslati putem pošte, kopirati vezu ili jednostavno klikom desne tipke miša na animaciju. Imate opciju spremi kao. Ali da biste mogli, dakle ovo je desna tipka miša spremi kao, vam ne daje mogućnost spremanja datoteke kao animacije, nego kao web stranice. Stavite na full screen, desna tipka miša, spremi video zapis kao i nakon što se otvori prozor vidjet ćete da se sprema u MP4 datoteci. Odaberete mjesto gdje želite pohraniti i kliknite na spremi. To je to. Vaša animacija je spremljena i možete koristiti dalje u nekim drugim radovima.